Dobar dan, lijepi pozdrav svima. Na sastanku Stožera civilne zaštite grada Zagreba razmotrili smo nekoliko ključnih pitanja, preporuka i sugestija. Kao što znate, informacije se mijenjaju iz sata u sat, ali Stožer grada Zagreba 24 sata prati događanja i na njih pravodobno u okviru svojih ingerencija i reagira. Ono što koristimo i ovu konferenciju za tisak da poručimo organizatorima događanja, čijih upita smo danas dobili jako puno i nismo stigli odgovoriti, da ćemo sukladno preporuci Nacionalnog stožera civilne zaštite poslati sada, nakon ove konferencije za tisak, odgovore svima za događanja koja će se održati sutra, dakle 11. ožujka. Svi će dobiti odmah nakon konferencije odgovore na pitanja, a za sve drugo će se organizatori obratiti nacionalnom stožeru, odnosno pozivamo se na preporuke i higijenske standarde koji je dao nacionalni stožer glede okupljanja događanja. Upute su jasne i molim organizatore da ih se pridržavaju. Važno je napomenuti da ćemo svima poslati odgovor, jer su pristizali i tijekom našeg sastanka upiti za događanja koja će biti sutra 11.3. Za sva ostala događanja pratit ćemo upute nacionalnog stožera, ovisno kako se situacija mijenja. Inače, opće upute organizaciji događanja i mjerama koje se poduzimaju glede prevencije ove situacije sa koronavirusom su poznate i objavljene su na službenim stranicama i nacionalni stožer ih je već spustio.